ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Bože, iskrena i čista srca, započinjemo hod za križem Tvoga Sina. Po svojoj muci On je oprao sve naše grijehe. Okupili smo se ovdje da kroz Kristovo ispaćeno lice vidimo muku drugih ljudi, te da im ublažimo bol njegovom svjetlošću, njegovim srcem. Stoga te molimo da ne budemo oni koji samo govore, nego da djelom posvjedočimo svoje riječi, daj da izađemo čvršći i spremniji za svoje svakodnevne križeve. Prva postaja, Isusa osuđuju na smrt. Klanjamo se tebi, Kriste, i blagosivljamo tebe. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Osuda na smrt, mislio, kad samo Bog može suditi čovječanstvo, što se čovjek nije sposoban učiniti kada ima moć u rukama? O Pilate, kakvu li si samo pogrešku napravio? O Pilati našeg vremena, koliku samo nepravdu činite? Pomolimo se. Bože, oprosti nam sve smrtne grijehe. Oprosti svima koji krivo osuđuju. Oprosti svim Pilatima prošloga i ovoga našega vremena. Oprosti nam sve što sagriješi smo mišlju, riječju, djelom i propustom. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Ko je dušu postaja, Isus prima na se križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim
tvojim svetim križem svijet otkupio. Isus je primio križ na svoja leđa bez opiranja, iz ljubavi prema nama. Time nas je pozvao da ne bježimo od križa, jer je križ put u život. Oče i majko, s ljubavlju prihvati svoj obiteljski križ koji te vodi do životne sreće. Mladiću i djevojko, ne boj se uzeti svoj mladenački križ koji te vodi do pravog kruha. Shvati, bez shvaćanja i prihvaćanja križa sve je besmisao i smrt. Pomolimo se. Oče, tvoj sin Isus Krist naše je uskrsnuće i život. Pomozi očevima, majkama, djeci i mladima da prihvate svoje križeve i preko njih dođu u tvoje kraljevstvo. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Treća postaja, Isus spada prvi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Pad pod križem znak je težine ljudskih grijeha. Svaki je pad poniženje. Kada padnemo, trebamo se oduprijeti toj težini i podići se. A da to uspijemo, potrebno je vjerovati u Isusa Krista, biti uporan i ustrajan kao On. Povjerujmo da uz njegovu pomoć možemo ustati. Pomolimo se, Bože, pomozi nam da se odupremo težini svojih grijeha. Daj nam snage da možemo gledati naprijed i poput tebe uporno i ustrajno ići putem istine i pravde. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Yes.
Četvrta postaja, Isus susreće svoju svetu majku. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Bog daje svakom čovjeku određeno poslanje, zadatak. Poslanje blažene djevice Marije je da bude majka Kristova i da svijetu pokazuje put do njega. To je veoma težak zadatak. Za takvu požrtvovnost i predanost potrebna je čvrsta vjera. Pomolimo se. Bože, udjeli nam pravu pobožnost prema svetoj majici Tvoga Sina, Presveta Bogorodice. Pomozi svim mladima svijeta da se uvijek spominju muke Tvoga Sina, te tako prispijemo k slavi Uskrsnuća. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Peta postaja, Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagosivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Svaki čovjek ima svoj križ. On je simbol kršćanstva, no on je i simbol patnje i smrti. Koliko je samo danas ljudi na rubu smrti? Zbog droge, alkohola, mržnje, psovke, nemoralna života. Iz toga zemaljskoga pakla nema izlaza bez pomoći Cirenca, Krista. On je jedino svjetlo u tami, jedina pomoć očajnih i izgubljenih. Pomolimo se, Bože, rasvijetli nam oči srca da možemo nasljedovati Tvoga Sina koji je put, istina i život. Daj da u današnjem društvu ne budemo znak smrti i zavođenja, nego znak sveta života i poštenja. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama zarad grijeha Boga svoga, vidi sinka preslavnoga.
Šesta postaja, Veronika pruža Isusu rubac. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Veronika je prava slika, odraz čovjekove dobre duše. Kada je Isusu pomoć bila najpotrebnija, kad su ga svi odbacili, došla je pomoći. Tako se događa i u našem životu. Kada mislimo da nam je teško i da nas nitko ne prihvaća, Bog nam pošalje nekoga da nas svojom blizinom usreći i blagoslovi. Zahvalimo se Bogu na tom daru. Pomolimo se. Bože, pomozi osamljenima, tužnima, bolesnima, nemoćnima, prognanima, onima kojima je Tvoja pomoć najpotrebnija. Pomozi svim ljudima da sačuvaju obraz od svakoga nepoštenja i grijeha, te tako čista srca u nebu uživaju ljepotu Tvoga lica. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Vidi, Sin kral ljubljenoga ostavljena od Sedma postaja, Isus pada drugi put pod križem. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Ponovno se događa pad koji ulazi u čovjekov svijet, pad na kojemu se razilaze granice mogućnosti podizanja. Svaki pad je kušnja koja obeshrabruje, usađuje sumnju prema vjeri. Tko se predaje Kristu, ustaje i postaje bogatiji duhom. Pomolimo se. Molimo te, Gospodine, ublaži svaki naš posrtaj. Daj da kroz padove uvidimo svoje pogreške. Ne dopusti da nam kušnja slada dušu i pomozi nam da poslije svakoga pada ustanemo i jače vjerujemo u pobjedu križa. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Go.
Osma postaja, Isus tješi jeruzalemske žene. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Ljudi su svuda oko nas. S njima razgovaramo, smijemo se, tješimo ih i hvalimo. Uz to ih osuđujemo, ogovaramo, žalimo i o njima stvaramo predrasude. To je doživio Isus prolazeći kroz Jeruzalem. Dok su jedni vikali i vrijeđali, neke su žene plakale. Isus im reče, ne oplakujte mene. Time nama govori, oplakujte sebe, svoju djecu, ljude s kojima živite, bližnje kojima ne darujete ljubav. Pogledajte sebe, svoj život, svoje srce, svoju dušu, svoje djelovanje. Pomolimo se. Pokaži nam, Gospodine, snagu ljubavi koju si u nas rođenjem i krštenjem usadio. Daj nam snage da prestanemo sažalijevati i da počnemo pomagati, da prestanemo govarati i da počnemo tješiti. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Deveta postaja, Isus pada treći put pod križem. Klanjamo se tebi, Kriste, i blagosivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Kako čovjek može biti tako nesiguran i pun sumnje i straha u ono što može učiniti? Bojimo se križa zbog neuspjeha. Nakon pada nemamo snage za nastavak puta, jer nemamo vjere. Isus je pao treći put i ponovno se podigao pod teretom križa. Nije se bojao nastaviti put, jer se predao u ruke očeve. Pomolimo se. Molimo te, Gospodine, za hrabrost i snagu, da nakon pada ustanemo bez straha, s potpunim povjerenjem u Oca Nebeskoga, koji najbolje rješava ljudske zavrzlame i zemaljsku bol pretvara u nebesku slavu. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Što je
deseta postaja Isusa svlače. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Kad se kralja kruni, onda ga se obuče u svečanu odjeću i postavi na prijestolje. Kod Krista, kralja, bio je drugačiji protokol. Umjesto da ga obuku, njega su svukli. Umjesto da ga postave na prijestolje, Krista su razapeli. Svi prisutni vidjeli su ga gola kao pravoga čovjeka, ali ubrzo nakon toga vidjeli su ga kao pravoga Boga po pobjednoj žrtvi. Pomolimo se. Daj nam, Bože, da uvijek možemo prepoznati čovještvo i božanstvo Tvoga Sina. Ne daj da ikada posumnjamo u vrijednost njegove žrtve za nas, nego da u njoj uvijek nađemo pokretačku snagu za svoj život. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Jedanaesta postaja, Isusa razapinju na križ. Klanjamo se tebi, Kriste, i blagosivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Koliko je samo današnji čovjek raspet. Razapinje sam sebe za uspjeh, slavu, novac, položaje. Zanemaruje obitelj, crkvu, vjeru i opet nema sreće. Krist je bio raspet, da nitko od nas ne bi morao biti raspet. No, sve se manje uviđa i poštuje vrijednost toga događaja spasenja. Pomolimo se. Pomozi nam, Gospodine, da spoznamo vrijednost otkupljenja, kako ne bismo postali robovi materijalnih stvari i prolaznih uspjeha. Daj da lakše vidimo tebe i krenemo za tobom. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Ne prestaja.
12. postaja, Isus umire na križu. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe. Jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Isus nas voli, postao je čovjekom radi nas. Svjesno i iz ljubavi prema nama podnio i najteže trenutke. Želi da imamo lijep i uspješan život na zemlji i u vječnosti. Da bi nama u tome pomogao, treba našu suradnju. Samo tako, surađujući, može nas spasiti od naših slabosti, samoće, zloće, poniženja. Pomolimo se. Isuse, koji si na križu izdahnuo, privini nas k sebi na sveti križ. Smiluj nam se i daj da umremo u tvojoj blizini i u tvojoj milosti. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Poštovani djelatnici Ministarstva oružanih snaga, Ministarstva unutarnjih poslova, Ministarstva hrvatskih branitelja Republike Hrvatske, članovi udruga proisteklih iz Domovinskog rata, poštovane obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja i civila, draga braćo i sestre u Kristu. Zašto smo došli na ovo hodočašće? Što bismo htjeli ovdje pronaći? Što nam govori pobožnost križnoga puta o našemu životu? Što nam govori Marija? To je ono o čemu želim promišljati s vama. Okupili smo se u našem nacionalnom svetištu Majke Božje Bistričke iz svih krajeva naše domovine. I ovo hodočašće je prilika koja potiče nas vjernike na obraćanje, da podržava kršćanski život i promiče apostolsku revnost. U ovoj veličanstvenoj procesiji križnog puta stigli smo do 12. postaje i stojimo pod križem na kojem visi Spasitelj svijeta. Uronjeni u molitvi, hodajući, proživljavamo patnju i bol Kristova raspeća i naših stradanja. Osjetili smo gorčinu osude nevinoga, težinu križa na ramenima raspetoga, snagu u podizanju iz ljubavi prema palima, ljubav majke u stradavanju sina, nevoljkost u pomaganju i radost zbog istoga Cirenca, Veronikino izlaganje osudi zbog pomaganja i nagrada Božjega lica u Rupcu, sram izrugivanja zbog gologa tijela, podbadanja i probadanja, ali i osjetili Kristov blag pogled na suze majki koja pate. Sada drugih više nema. Onih koji su osuđivali i osudili, otišli su prestrašeni, pokunjeni, zabrinuti,
s mišlju što će se sada dogoditi. Pobjegli su svaki u svoju samoću, svaki u svoj mrak, svaki u svoj sram. Ostali su i uvijek ostaju oni koji ljube. Apostol Ivan i majka Marija, oni kojima je stalo. Ovdje smo i mi, pobožnici, hodočasnici, vojnici, policajci, hrvatski branitelji i civili, stradalnici Domovinskog rata, roditelji i udovice, očevi i majke, djeca, djedovi, bake, udovice. I nama je stalo. Svima nam odjekuju u srcima riječi koje smo čuli iz njegovih usta. Posljednje riječi što želimo do kraja upamtiti, koje su urezane u naša srca. One usmjeravaju naše životno opredjeljenje. Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Danas ćeš biti sa mnom u raju. Bože moj, zašto si me ostavio? Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Isusove riječi Mariji i apostolu Ivanu: Sine, evo ti majke, majko, evo ti sina, toliko im znače da od toga trenutka postaju jedno drugom sve. Poslije smrti, poslije ovozemnog rastanka, potrebni su jedno drugome na putu života do konačnog ispunjenja i sastanka u vječnosti, gdje smrti više nema i gdje je radost vječna. Prepoznajemo kao braća i sestre u vjeri te riječi kao poziv i nadahnuće. Marija postaje i jest i naša majka. Ovdje na Mariji Bistrici i u svim drugim Marijinim svetištima u domovinu i u svijetu osjećamo da je ona majka koja razumije i koja tješi. Majka koja se raduje našim uspjesima. Majka koja nas podiže u našim padovima. Majka koja nas podupire u nastojanjima oko dobra. Majka koja nas potiče na činjenje dobra. Majka koja nam daje snage u našim životnim borbama. Majka koja daje pomoć kada nam najviše treba. To čini majka svojoj djeci. I stoga poslušajmo majku, našu nebesku majku koju smo stigli kao hodočasnici po poticaj. Ona nam govori: Hvala ti, hrvatski čovječe, hrvatska majko i oče, što znaš oprostiti. To je znak istinske vjere u pobjedu dobra. To sam naučila od svoga sina i to nosim u srcu. Kao tvoja nebeska majka te molim, nemoj gajiti gorčinu mržnje u srcu, ona ga razara. Hvala ti, sine i kćeri, vojniče i policajče, što ideš putem dobra, ne osuđuješ i razapinješ. Što stojiš na braniku svoje domovine i jamčiš sigurnost, mir i povjerenje. Ti si prvi koga drugi vide kada dolaze u tvoju voljenu Hrvatsku. Što zračiš mirom, što bdiješ kada drugi spavaju. Hvala tebi, suprugo, što razumiješ odgovornost posla i poziv na dužnost, dežurstva i straže, noćne smjene, nedjeljna odsustva od obiteljskog stola. Hvala vama, djeco, koje trpite zbog roditeljskog izbivanja od kuće, od priredbi i obiteljskih igara. Hvala tebi, ranjeni sine i kćeri, izgubio si udove i zdravlje zato jer si ljubio svoje, branio svoje. Tebi kažem, ako si iz ljubavi izgubio dio sebe iz ljubavi, sve ću ti to vratiti. Hvala tebi, rastužena majko i suprugo poginulih i nestalih, što ne zaboravljaš svoje dijete, supruga, brata, oca, majku.
što tvoja suza natapa sveto tlo, što sadiš najljepše cvijeće u zemlju koja je natopljena krvlju tvojih najmilijih. Hvala ti što svjetlo tvojih upaljenih svijeća i dalje govori o ljubavi koju imaš za svoje i za druge. I ne odustaj. To nam govori majka. Hvala ti, raspeti Isuse, što si nam dao takvu majku koja nam je blizu. Poslušaj je uvijek kada ti po njezinu zagovoru upućujemo svoje molitve i zahvale koje preko nje upućujemo tebi. A sada idemo dalje. Svaki na svoj životni put. Put radosti i žalosti, uzdignuća i padova, znajući da si nam blizu. Trinaesta postaja, Isusa skidaju s križa. Klanjamo se tebi, Kriste, i blagosivljamo tebe. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Kako je teško bilo djevici Mariji kad su joj u krilo položili beživotno tijelo jedinoga sina. To dobro znaju i majke naših hrvatskih branitelja. Ali u trenucima svoje najveće boli nisu dopustile da ih svlada mržnja, nego su se povjerile Bogu i povjerovale u bolje sutra. Pomolimo se. Molimo te, Gospodine, podari snagu svim majkama koje se svakodnevno suočavaju s tako strašnom i neizrecivom boli. Ne daj da izgube vjeru i nadu u tebe, nego im pomozi da poput tebe krenu dalje u život, žrtvujući se za svoje obitelji i za braću u potrebi. Smiluj se nama, Gospodine. Smiluj se nama. Četrnaesta postaja, Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo tebe.
jer si svojim svetim križem svijet otkupio. Grob predstavlja svršetak ovog života. Tu se susrećemo s mišlju da je sve gotovo. No, ipak postoji ono zbog čega svi živimo. Život poslije ovog života. I u našim životnim teškoćama, kada mislimo da je sve gotovo, kada ne vidimo izlaz iz problema koji se gomilaju, ako se s pouzdanjem obratimo Bogu, u nama će se roditi i živjeti nada. Pomolimo se. Gospodine, kada završi ovaj život, kada se ugasi svjetlo našega žića, primi nas u svoje nebesko kraljevstvo i podari nam svoju ljubav i pokoj vječni. Smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se nama. Kad mi Gospodine, rekao si gdje su dvojica ili trojica sabrani u moje ime, tu sam i ja među njima. Osjećamo tvoju prisutnost među nama. Zahvaljujemo ti što si stalno prisutan u životu svakoga od nas. Voliš nas, promatraš, djeluješ svojom nevidljivom milošću. Kroz ovaj križni put postali smo barem nakratko sudionici tvoga života. U tvojim mukama prepoznali smo i svoje vlastite muke i patnje. U tvojim padovima prepoznali smo i svoje životne padove. Ali ti si se iznad svega toga izdigao i nama dao nadu, poticaj, snagu i uzor. Molimo te da budemo dionici uskrsnuća, novoga života, čistih srdaca koja slijede put zajedništva, mira, slobode, humanih međuljudskih odnosa, iznad svega ljubavi po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Pomoć je naša u imenu Gospodina, koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Ja sam uskrsnuće i Yeah.
odgubiti grijehu, dovinuti miru.